Jedan u nizu od događaja, od razgovora, kako mi to zovemo, sa županicom, znači ovo neće biti samo moja prezentacija i mojih suradnika, ono što smo uložili do sada, nego i predstavljanje javno projekata za koje su već počeli radovi i neki će prošle početi kroz 10 dana. U stvari, u posljednjih 20 godina ovo se nikada nije dogodilo u našoj županiji i ono za što smo, neću reći, živjeli, inzistirali i radili, da se dio sredstava koji je pun i o proračun državni, a sa razine naše županije, se vrati kroz projekte u našu županiju. Vidjet ćete, najveći broj projekata koji su od značaja za cijelu županiju upravo se nalazi ovdje u ovom gradu, od infrastrukturnih, od zdravstva, od školstva. Evo, moram vam reći da i u ponedjeljak ćete vidjeti već početak radova. Ovaj tjedan voze svu opremu, kranove Zagrebačke ulice. Već je sve definirano za most na rijeci Odri koji je kandidiran za europske fondove. Najveće ulaganje u našu županijsku bolnicu, središnjeg paviljona, od nove dijalize, nove radiologije, onkološkog odjela, novih internističkih ambulanti, potpuno nove kuhinje. Konačno ova agonija sa obrtničkom školom je završila. Znači, isto tako u srijedu glavni operateri, da ne kažem sad, danom početka radova i pripreme gradilišta su u srijedu kod mene. Zagrebačka, željeznički kolodvor se već počeo, pasarela. I naravno da je ovo vrijeme da još čujem što misle naši sugrađani. Radili smo dugo i naporno na ovim projektima i mislim da trebamo o njima porazgovarati, a i svi zajedno podijeliti zadovoljstvo što su oni definitivno se pokrenuli i ne može ih više ništa zaustaviti.